Dvojim se da li je bolje kada je ovo svjetlo upaljeno ili kada je ugašeno. Napišite mi u komentare šta je vama bolje. Ne znam, to me jako muči. I ova stolica me muči jer škripi, jer mi ne živi. Oba! I bok ljudi, dobrošli u novi video, ja sam Petra i vi gledate samo Petru. Danas imamo jednu interesantnu temu koju ste vi tražili, znači pisali ste mi po komentarima, stavila sam anketu na Instagramu da glasate da li želite ovaj video, glasili ste naravno da da, tako da eto tu sam danas sa vama, sjedim i ovo je već, ajmo reći, drugi put da pokušam snimiti ovaj video jer prva dva puta sam nešto strokirala sama sebi u glavi i jednostavno sam se poklapala rečenice, onda sam odlučila sjela i obrisala te videe i rekla idem sada normalno ispričati bez da se blokiram. Tako da eto, ovaj video će 100% duže trajati, ali prije nego što krenemo na njega nemojte zaboraviti nabaciti jedan like i pretplatiti se na moj kanal, a mi možemo započeti sa videom. Što se tiče srednje škole, prije srednje osnovna škola, nemam tu šta puno pričati, osnovna škola mi isto nije bila nekako u najboljem sjećanju. Prošla je, hvala Bogu, kad se izlazila iz osnovne škole, drugi su plakali od tuge, ja sam plakala od sreće i to je bilo to. To je jedna potpuno duga i druga priča. Tako da eto, neću dužiti o njoj. Samo znam da sam si s osobama s kojima sam si tad bila dobra, ostala dobra i danas i to mi je jedino bitno. A sad što se tiče srednje škole. Prvo stara, ja nisam uopće trebala ići u srednju školu u kojoj sam išla i upisala sam nešto što me nimalo ne zanima u životu. Znači to je išlo ovako. Prvo sam upisala primijenjenu, to jest umjetničku školu u Zagrebu i sjebala sam si život kada sam zaspala na audiciju. Jednostavno, to ne mogu reći sjebala zato što očito se tako posložile karte da sam upala u tu školu, ko zna gdje bi danas bila, ko zna čim bi se bavila, možda se baš ne bi bavila s ovime. Ali da, uglavnom htjela sam full ići u tu školu jer inače volim umjetnost i bavila sam se crtanjem i plesanjem i htjela sam ići u primijenjenu. Ali sam zaspala na audiciju, to jest probudila sam se ja na vrijeme bila i dobila sam anksiozni napad i bila ono mene strah ne. I samo sam zaspala i to je bilo to. U zrakoplovnu nisam upala, a sljedeća znači bila zrakoplovna. U zrakoplovnu nisam upala jer su tamo upadali ljudi koji prolaze sa 5-0. Ja nisam bila jedan od tih slučajeva, ja sam prolazila sa 4. Zrakoplovna je primala jako mali broj učenika, tako da eto, zrakoplovna isto bila otpisana za mene. I onda sam, doslovno zadnji dan kad su se zaključivali one liste, kog će gdje ići, bla bla, ja sam stavila na popis ekonomska Samobor. Taj dan sam se zagorčala život. Ja sam inače imala prije frendicu koja je išla tamo u školu i rekla mi je Petra, nemoj ići tamo u školu. Ja sam bila u fazonu zašto ne bi išla škola ko škola. A ona kaže nemoj ići tamo, kao Samobor je manji grad, čim je manji grad, automatski se više priča o tom gradu, automatski će biti više tračeva, automatski jednom budeš na lošem glasu, zauvijek ćeš ostati. Svi će uvijek pokušavati da te sabotiraju. Ne, ja sam imala razmišljanje kao ok, nijedne škole učenici nisu savršeni, svugdje ima problematičnih i dobrih, jednostavno ne ovisi u koju školu ideš jer eto, smatram da svaka škola je ista, ovisi u koje društvo upadneš. Nakon katastrofalne osnovne škole sam u srednju krenula sa malo više samopouzdanja jer u osnovnoj školi sam bila dosta povučena i ljudi su me dosta gazili radi toga. Ja sam bila ne želim da mi se to dogodi i u srednjoj školi i rekla sam sad idem jako HC karakter, želim se družiti sa svima, želim biti komunikativna osoba. Jednostavno moj problem je bio to što sam se vjerojatno htjela svidjeti svima i što sam svima htjela ugađati i što sam sa svima htjela biti dobra jer inače sam ja tako odgojena i to meni moja mama kaže dan danas da joj je žao zbog toga, to što pokušavam biti dobra prema svima i onda da zbog toga najebem, ali eto ga. Uglavnom, srednja škola, prvi razred je čak bio dobar, znači išla sam u tu školu, išla je moja najfrenica, to mi se posrećilo da sam išla sa najfrenicom u isti razred i onda sam automatski imala neku personu u sebe. E sad, problem sa mnom je bio to što sam bila plavuša, ljudi kad vide plavušu, izgledala sam dosta starija, ljudi kad vide plavušu automatski će, ne svi naravno, ali jednostavno to su nekakve stereotipi koji se postave prema plavušama, ova je ovakva, ova je onakva, a ja sam bila tipična tinejdžerka od 14 godina koja je upisala školu i samo se je htjela družiti sa ljudima. Ali dobro, prvi srednje nemam se iskreno šta puno žaliti, osim toga da sam upisala školu koju nimalo nisam htjela, znači upisala sam ekonomsku koja se bazira na matematici, a ja je matematika svi nikad nismo dobri bili. Zbog toga sam pola srednje škole išla na produžnicu matematike, a ostalu polovicu sam provela pišujući krv da bi prošla matematiku. Ali dobro, to je potpuno neka deseta stvar. Znači, prvi razred je prošao, ja sam stvarno upoznala, ne mogu reći ništa loše, upoznala sam dosta ljudi s kojima sam si dobra dan danas. Bilo je jedno to lijepo iskustvo, kažem, srednja škola je bila jedna od mojih najboljih i najgorih iskustava u životu i pamtit ću ju po dobrim i po lošim stvarima, ali nažalost ima više onih loših. Prvi razred, znači, bio fenomenalan, to stvarno pamtim kao jednu jako dobru godinu, lijepu, družila sam se, znate koji je bio moj problem? Ja sam započela sa YouTube-om 2014. i 2014. sam upisala srednju školu. Znači ja sam sa YouTube-om započela mjesec i pol nakon što sam upisala srednju školu. Jadje na početku to nije bilo ništa ono, ništa strašno, to je bilo više kao ljudi su gledali, ima dobro, ona sad nešto tu pokušava, ovo ono, ali kako je rasao YouTube, tako je rasla mržnja prema meni u cijeloj školi. I ja nisam imala pojma zašto, znači nikome ništa ne radim, bavim se s onim šta volim, šta me privlači. A ono, kad bi vidjela nekog drugog da radi nešto šta voli, kad vidim da neko igra nogomet, kad vidim da neko svira neki instrument, ja sam jej, samo nastavio, ono, samo jako, a ljudi su bili ono zašto je YouTube tad bio YouTube, šta je to? Znači, to je bilo nepoznati pojam 2014. godine, to jest YouTuber na Balkanu. I zbog toga sam ja dosta toga pretrpjela jer, eto, zato kažem današnjim YouTuberima je puno lakše kad krenu sa YouTube-om jer već imaju izgrađenu nekakvu scenu, a ja sam ju tad samo morala graditi sa još nekoliko YouTubera na Balkanu što je svega bilo. Ali dobro, ajde, kažem, prve dvije godine su mi bile solidne, prva godina je bila najbolja. Tad sam je poznala prvog dečka i bila sam prvu i drugu godinu s njim. Isto šta se još dogodilo prve dvije godine, ništa, eto. Družila sam se actually ono sa puno njih i bilo je okej. Druga godina ono bila već malo labava jer, kažem, krenuo je YouTube rast. Treća godina je bila ona preokretna godina kada je YouTube abnormalno, znači ovako naraslo i kako je YouTube abnormalno naraslo, tako je još mržnja prema meni još više narasla, samo ovako huiii, a ništa nikome nisam napravila i to je mene najviše uvijek proganjalo zato što ono, kažem, hoću biti dobra sa svima, ne možeš biti dobra sa svima, to je nešto normalno, ali zašto bi te neko mrzio zbog toga što ti radiš. I sad tu kreće, znači, pressing profesora, to je treća godina je ovako išla. Joomboos, krenula su snimanja ono full, krenula su videostari, serije, putovanja, kako je to sve krenulo, tako je krenulo to da su moji prijatelji izlazili ono vikendima, a ja sam imala vikendima snimanje, ja sam, znači, doslovno u srednju školu, znači taj od trećeg razreda, treći, četvrti razred sam više provela radeći nego što sam provela zabavljajući se, družeći se, izlazeći ili jednostavno ono da sam bila u školi. I sad je tu već nastao nekakav problem zato što kako mene nije bilo nigdje, tako su ljudi počeli pričati o meni jer pričali su svašta, znači to se izokrenula cijela priča nekako o meni jer jednostavno nije bilo mene da ono kažem istinu. I kako je to krenulo, tako su krenuli nekako užasni tračevi po školi. Ja sam bila u fazonu ok, ja idem gurat s ovim šta radim i meni je sad to prioritet u životu, znači tu nastaje još veći problem zato što profesori, ovako je bilo, ovako je podjela, kažem, 70% njih me nije moglo organski podnijeti, znači 70% njih me mrzilo, 20% njih je bilo podrška, 10% njih je bilo neutralno. Zašto me profesori nisu mogli podnijeti? Zato što danas je tako jednostavno vrijeme kada ljudi, to je općenito je vrijeme, kada ljudi misle da je škola sve na svijetu, znači škola je bitna, znači nemojte me krivo shvatiti, škola je bitna, obrazovanje je bitno, trebate učit, znači to je nešto što je jednostavno neophodno, znači bez škole ne možete ništa, ništa u smislu obrazovanja, morate se obrazovati, ali to da škola mora biti sve vama u životu u trenutku kada se vi školujete, ne, znači mene su profesori mrzeli zbog toga što sam ja bila jedina od svih ljudi u razredu i općenito koja je rekla ne, meni škola nije toliko bitna, ja ću se rađe posvetiti nečemu drugome. Kako su ljudi to zaključili pošto mene nije bilo u školi ono po 2 dana u tjednu, ako ne i više, i ovisi kako kad, naravno, kako se šta dogodi, ono, odem na putovanje 5 dana, nema me 5 dana, odem na putovanje, onda me bude u školi 2 tjedna pa me opet nema 3 dana i tako jednostavno to išlo. I onda se dogodio jedan incident kada su me ne htjeli izbaciti iz škole, točno se sjećam ovoga i to me jako povrijedilo od strane moje razrednice. Bila je stvar da sam ja imala snimanje za Joomboos i ja sam donijela ispričnicu od 24 sata to jest od firme, i meni su, to je bilo 3 dana u komadu, meni se nakon 2 tjedna tek javilo da ta ispričnica nije priznata, kao da nije bila priznata, i da ću ja dobiti sve te neopravdane. Ja sam zbog toga dobila ukor od skoro pred isključenje, dobila sam ukor, ne znam je li bio pred isključenje. Da, uglavnom, zato što oni su meni to rekli nakon 2 tjedna, umjesto da što su mi htjeli zagorčati život, umjesto da su mi došli i rekli to odmah dan nakon, ja bi odmah sljedeći dan donijela, znači, normalnu ispričnicu, da ne dobijem neopravdane. Znači, meni nije bio nikakav problem nabaviti ispričnicu od liječnika ili nešto, da mi se to opravda, nego meni, zato što eto, bavim se nečim drugim osim škole u životu, meni će se ići zagorčavati život i odmah će mi se davati ukori. Kako je to krenulo, onda je krenula još veća moja mržnja prema samom dolasku u školi i prema učenju. Srozale su mi se ocjene, osim toga imala sam full problema u školi što se tiče ljudi, znači imala sam problema, ne znam da li ste gledali onaj video kada sam imala problema čak i sa policijom i sa socijalnom, zbog nekakvih stvari koje su se događale u školi, to je potpuno jedna druga priča, ono, gotovo je to sada, ali eto, to je se isto događalo tada. Moji friendovi su izlazili van vikendom, ja sam snimala od jutra do mraka i kažem, tu se jednostavno u toj 3. godini srednje škole ti se sve izokrenulo. Ja sam postala full što se tiče ovako škole antisocijalna, zato što su me ljudi počeli mrziti bez razloga, jer očito je to tako kada neko napravi nešto što voli, kada uspije nečemu što voli, da će ljudi to ono uzeti za zlo i biti zlonamjerni oko toga. Ja sam svima uvijek htjela dobro i meni su, doslovno su me iskorištavali na način da ono, mjesec dana mi se niko neće obratiti, ali kad sazna da sam dobila plaću ili nešto, onda će doći, Petra, ajmo van, ajmo ti sve častiš. I ja sam bila ta glavna budala koja će actually reći da, ja ću častiti, idemo van, zato što sam uvijek svima htjela udovoljiti. I 4. godina je godina o kojoj se uopće bojim pričati. 4. godina je definitivno bila najgora godina moje srednje škole. 4. godina je bila tako, znači u 3. godini se sve već srozalo. Pošto više nisam imala vremena izlaziti, pošto više nisam imala vremena toliko se posvetiti školi, i što sam jednostavno si zacrtala cilj, ono, završit ću srednju školu, maturirat ću, pisat ću fakt, nije to uopće problem, nego jednostavno ne želim da mi se život svede na nešto što znam da me ne zanima, jer ekonomija je bila nešto najmanje što me zanima, ali ako sam već upisala, ja ću to i završiti. Pa makar to bilo ono sa 2, ja ću to završiti jer eto ga, to sam upisala, sama sam si kriva za to. Znači, ljudi bi inače rekli ono, Petra, pa tebi je 100% bilo fenomenalno u srednjoj školi, ti si kao, jesu tebe ljudi gledali ono u pozitivnom smislu zato što se baviš YouTube-om ili kako je tebi bilo to iskustvo, meni je bilo katastrofa. Znači evo sad da vam kažem iskreno, 4. godina je bila katastrofa, najgora godina, znači 2018. je općenito najgora godina bila. Znate ono, idete u školu i onda te sad, tipa 2018. imala sam puno problema ovako privatno i poslovno i na sve strane sam imala probleme. I onda još idete u školu, 4. godina trebate maturirati, pripreme za maturu, učenje, ovo ono, sve se to odvija u tom trenu. Taman sam ja imala nekakvih privatnih problema i starti su mi se rastale, ma svašta je tu nešto bilo, još sam izgubila 2 najbolje frendice koje sam imala u razredu, koje su mi još ostale. Znači izgubila sam iz njih zbog nekog glupog razloga, nesporazum je nastao. I kako sam ja izgubila još i njih, kako su se one okrenule isto urotile protiv mene, doslovno cijeli razred je bio protiv mene, i ja kad sam išla u školu uz sve probleme, ono misliš ideš u školu, sve će ti biti super, oče vraga, znači mrzila sam se ustajati ujutro za školu, znači još sam živjela, tamo sam živjela 2018. u centru Zagreba i onda mi je trebalo skoro do 2 sata do škole, imala sam školu u 7 ujutro, znači ja sam se 4 ujutro ustajala svaki dan, i onda odeš u školu i mrziš svoj život zato što si tamo. I ja sam najviše mrzila to zato što sam to vrijeme trošila tamo umjesto da sam ga iskoristila za nekako kvalitetnije, jer doslovno u 4. razredu se ništa posebno nije radilo u školi, kao pripreme su bile za maturu, ali ništa se nije radilo. Došla sam u školu, imala sam jednog prijatelja s kojim sam sjedla onako u klupi, i došla sam u školu, sjela se u klupu, uvijek sam imala kapu nabijenu na glavi, slušalice, i bila totalni outsider. Jedno s kim sam pričala, znači je bio on, taj moj prijatelj, i ono, igrala sam Fortnite pod satom, to vam sve govori. I tako sam provala cijeli svoj 4. razred, mrzila sam svaki dan kad sam morala ići tamo, dosta sam izostajala u 4. razredu, jer nisam mogla jednostavno, nisam mogla organski podnijeti i ići u školu, ali nema veze, i to sam nekako progurala, nisam trebala ići, nisam htjela ići ni na maturalac, niti sam htjela ići na Norijadu. Na Norijadu sam se odlučila da ću ići doslovno 2 dana prije Norijade. Proslavila sam Norijadu sa ljudima koji uopće nisu išli sa mnom u razred, doslovno je bilo samo jedna, dvije osobe koje su išle sa mnom u razred. Ali nema veze, srednja škola je prošla, ja sam maturirala, sve sam isprve maturirala, riješila. Faks me čeka sljedeće godine. Ove godine sam se, kao što vidite, sami odlučila full posvetiti YouTube-a, ali definitivno mislim ići na faks. Ali zaključak cijele ove priče je to da ono, škola stvarno može biti dobro i loše iskustvo, ali iz toga ćemo nešto naučiti za budućnost, jer to taman dolazi u onom periodu kada mi sazrijevamo, kada ono odrastajemo ko persone, i to će vas izgraditi ko karakter. Mene je izgradilo to ko karakter, jednostavno da više ne dam da ljudi gaze po meni. Zato ono sam čak i zahvalna na tome što sam doživjela u srednjoj školi. Ne želim nikome ništa loše u životu, želim actually ono svima ono svu sreću. Nadam se da će oni svi naći ono nešto što će ih usrećiti, isto kao što mene YouTube usrećuje. Mogla bi ja još tu svašta pričati, ovo je stvarno opširna tema, ono, ima baš puno toga i puno detalja i svega što mi se izdogađalo, ali onda bi ovaj video trajao 3 sata, ovako pokušavam da ga uguram u 20 minuta. Ništa, to je bilo to ljudi za ovaj video, slobodno mi u komentare pišite kako su vaše iskustva sa srednjom školom ili osnovnom, kako se vi osjećate, da li ste imali nekakvih problema ili ono. Jednostavno mi pišite vaše iskustva, a mi se onda vidimo u sljedećem videu, to je sutra. Jedan veliki pozdrav od mene, bye bye!